lijepo. Dame i gospodo, dobro jutro svima. Drago mi vas je vidjeti u ovakvom velikom broju. Jako puno poduzetnika, mladih, entuzijastičnih ljudi. Tu su evo i kolege iz grada Zagreba, potpredsjednik skupštine Bernardić, koji također puno vodi računa o mladim poduzetnicima u gradu Zagrebu. Htio bih vam zahvaliti što ste došli danas i htio bih zahvaliti organizatorima ovog skupa Poslovnom dnevniku. Ja mislim da sada već nakon drugog skupa što smo imali poslovnog uzleta, nakon Jastrebarskog se vidi da je ovo pun pogodak i da ovakva vrsta i komunikacije, edukacije sa poduzetnicima je potrebna. Kako i Vladi Republike Hrvatske, tako i poslovnoj zajednici, ali i medijima koji promoviraju na ovaj način uspješne priče, jer svaki dan u novinama možemo čitati o problemima, o tome kako nije dobro, a meni je drago pročitati da primjerice prošle godine su investicije u malom i srednjem poduzetništvu 30% veće nego godinu dana prije i da mali i srednji poduzetnici bilježe barem mali, ali kakav takav rast u odnosu na veliko gospodarstvo koje još uvijek je u fazi restrukturiranja i koje je u fazi toga da mora rješavati probleme koje nismo rješavali 20-ta godina. Sa druge strane, možete čitati o primjerima poslovnih uzleta, tvrtki koje će evo sljedeći ponedjeljak iskoristiti i dobiti prva sredstva iz Europske unije, 250 miliona kuna. 30-ak tvrtki će imati mogućnost poslovno uzletiti uz pomoć europskih sredstava i to je također jedna bilanca prve godine Europske unije, ali i najava što ćemo imati narednih 6 godina do 2020. godine, a to je 200 miliona eura godišnje na dispoziciji malim i srednjim poduzetnicima kroz direktne potpore, kroz poticanje poduzetničke infrastrukture, kroz garancije, kroz sve ono što radimo kako bi vama bilo lakše. S druge strane, sve ove mjere i poticaje koje dajemo su doprinijele kontinuirano svake godine određenom rastu broja zaposlenih u sektoru malog i srednjeg poduzetništva i znam da uvijek se mnogi nasmiju i kažu da smo ponekad možda i pretjerano optimistični, ali se ljudi u ovom sektoru zapošljavaju. Ima više zaposlenih, evo primjerice u obrtu ove godine je u odnosu na proteklu godinu otprilike 5000 zaposlenih više u ovom trenutku, tako da neki će reći možda da je to zbog sezone, ali ja kažem da se određeni trendovi mijenjaju i moramo napraviti sve kako bi ti trendovi bili uspješniji i narednih godina. Zato evo jedna poruka svim gradovima u Republici Hrvatskoj pa i gradu Zagrebu. Ne moraju najavljivati obrtničke ulice, neka stave u funkciju sve poslovne prostore. Ministarstvo će pripremiti sljedeće godine program po kojem ćemo po poslovnom prostoru u prosjeku davati 20.000 kuna za neiskorišteni poslovni prostor kako bi se on stavio u funkciju. Samo neka gradovi stave te prostore u funkciju da recimo Ilica u gradu Zagrebu ponovo bude obrtnička ulica. Mene uvijek boli duša kada kao rođeni Zagrepčanin prođem Ilicom vidim ogromnu količinu neiskorištenog poslovnog prostora i to je u biti ono što želimo napraviti. Staviti pravu stvar na pravo mjesto. Poduzetnike u prazne poslovne prostore u gradu Zagrebu. I sa te strane, kažem, prosječno ćemo poslovnom prostoru, naravno ovisno o veličini, sljedeće godine se razine države ne samo za Zagreb, ali za cijelu Hrvatsku stavljati otprilike 350 eura po kvadratu, znači ako je prostor od 70 kvadrata, 3500 eura ili 25000 kuna. Ćemo davati direktno potporu i to će biti program po kojima želimo pomoći ljudima da stave i lokalnim jedinicama da stave u funkciju te prostore da daju obrtnicima i poduzetnicima da rade i da stave pravu stvar na pravo mjesto. To je ono što mislim je svima ovdje nama u interesu. Sa druge strane, pozivam vas da iskoristite sve fondove. Na jesen krećemo sa čitavim nizom natječaja, također je ovo poziv za jedinice lokalne samouprave i poduzetničke infrastrukture i inkubatore za razvojne agencije. I novi natječaj za proizvodnju od 100 miliona eura i novi natječaj za turizam od 50 miliona eura, sredstava će biti, sredstva se moraju iskoristiti, po tome mjerimo da li ćemo biti uspješni ili nećemo i po tome ćemo mjeriti da li je druga godina u Europskoj uniji na kraju uspješna ili nije i da li smo iskoristili ta sredstva koja su nam dana na raspolaganje
a ja sam uvjeren da ćemo ih iskoristiti. Zato danas imate ovdje i predavanje moje kolegice Dijane Beza koja će vam o tome govoriti i koja će govoriti u biti koliko su nam potrebni projekti kako bi te novce mogli povući. I još jedna stvar, do kraja mandata vam obećajem da ćete poslovati jednostavnije i jeftinije. I što se tiče PDV-a i što se tiče Hrvatske gospodarske komore, da se ne ponavljam, radit ćemo određene stvari kako bi vi jednostavnije poslovali, kako ne bi imali mastodonte iz prošlosti koji životare i žive na vašoj grbači, nego ćemo imati institucije koje će raditi u vašu korist i koje će na kraju morati zaslužiti novac ukoliko žele da ga dobiju od gospodarstva. Ista stvar je i sa PDV-om. Bit ćemo u sustavu koji koristi velika većina zemalja Europske unije, a to je da zbog nelikvidnosti u Republici Hrvatskoj nemate problema, jer nekada je vrlo teško biti poduzetnik ako ne možete naplatiti račun, a onda vas država traži da platite svoje obveze i moramo o tome voditi računa i ja vas u to uvjeravam da ćemo do kraja mandata imati dakle sustav u Republici Hrvatskoj. Uz to što smo pokrenuli određene stvari, jednostavnije se osnuje tvrtka u Hrvatskoj, to dokazuje 12.000 novootvorenih tvrtki prošle godine uz 8.000 obrta, znači 20.000 ljudi se odlučilo baviti poduzetništvom u 2013. godini. To je za mene veliki uspjeh. Uz to što smo određene parafiskalne namete smanjili, sve to moramo naravno još uvezati s onim stvarima o kojima sam govorio, kako bi bili uspješni do kraja mandata i kako bi Hrvatska izgledala drugačije 2015. godine, 6 godina nakon što je ušla u recesiju, konačno da izađemo iz nje i da se gospodarstvo pokrene i da se ljudi počnu u većoj mjeri zapošljavati. Ja vam želim puno uspjeha, želim da danas dobijete korisne informacije i želim također da na kraju godine imamo jednu veliku manifestaciju u Zagrebu, najavio je to Mislav, gdje ćemo promovirati 500 najuspješnijih u cijeloj Hrvatskoj, da to bude jedna drugačija nagrada od one koje smo imali proteklih godina, primjerice poput Zlatne kune, gdje kad si dobio nagradu za 2-3 godine si čekao da će ti neko pokucati na vrata u 7 ujutru, ne, i reći evo tu smo dečki, idemo malo do Remetinca. Tako da, s te strane, uvjeren sam da radimo jednu dobru stvar i uvjeren sam da ćete od ovog imati veliku korist. Živjeli i svako vam dobro. Kolega ministrom financija, kako teku ti pregovori i hoće li se to moći ostvariti za poduzetnike? Da, teku dobro. Ja sam rekao, to je na neki način nešto što je nužnost. Oni mogu izabrati, znači bit će dosta mladih poduzetnika koji u takvoj situaciji mogu izabrati da ne uđu u takav sustav, znači postoji takozvani obračunski ili gotovinski sustav naplate PDV-a, znači gotovinski je po naplati, ali moramo im omogućiti da to odaberu zbog toga da nemaju problema sa likvidnosti, jer mnoge uslužne djelatnosti nakon što izdaju fakturu nemaju ulaznog PDV-a, ne mogu prebiti PDV i nakon što ne naplate fakturu u 30, 60 ili 90 dana dolaze u probleme i moraju zatvoriti posao. Znači za takve male tvrtke mi moramo naći način da im se pomogne. Razgovori teku dobro i bit ćete o tome obavješteni kada se to dogovori. Ja sam uvjeren da ćemo imati do kraja godine jedno rješenje koje će biti na korist i na veliku potporu malih i srednjih poduzetnika. Evo recite, danas će se na predsjedništvu SDP-a raspravljati o izbornom neuspjehu u Vukovaru. Što vi mislite, tko je neodgovoran i koji je vaš stav po tom pitanju? Ja moram reći da je u Vukovaru se desila jedna situacija koja je nažalost obilježila te izbore. Znači, kolega Sabo koji je imao izvrsne rezultate kao gradonačelnik i napravio puno za taj grad u zadnjih 5 godina od kad je tamo bio gradonačelnik, mnoge stvari su se pokrenule i gospodarstvo i grad drugačije izgleda, ali su izbori bili obilježeni nekim drugim temama. I neki su dijelili grad i pokušali na taj način i na kraju uspjeli i dobili izbore za nekoliko stotina glasova razlike, ali sad imaju odgovornost za sve građane grada Zagreba. Ja bih pozvao da razmišljaju sada o tome kako pomoći gradu Vukovaru, a ne da li će ili neće ono što je normalno u biti, što mora biti, netko imati prava koje su mu
zajamčena Ustavom. To uopće nije bila tema izbora, ali neko je na tome inzistirao i to promovirao kao glavnu temu izbora u Vukovaru. A sada će morati biti, naravno, barem se nadam, toliko odgovoran da zastupa ono na čemu počiva Republika Hrvatska, to su zajamčena prava nacionalnim manjinama. Tko je odgovoran za ovakav loš izborni rezultat? Za loš izborni rezultat? Gledajte, odgovorni su i situacija koja je bila u Vukovaru. Znači, očito se određena tema tamo nametnula, kolega Sabo ima određenih problema u samoj kampanji, a to je dio afera koje su ga opterećivale, izgubio za nekoliko stotina glasova. Znači, iz toga se mora izvući pouka. Kolega Sabo nije uspio, ali opet napravio dobar rezultat s obzirom na sve okolnosti koje su bile oko njega. Potpredsjednik stranke Zlatko Komadina je dosta agresivno komentirao izgubljene izbore i rejting stranke. Što vi očekujete od današnjeg predsjedništva? Ja očekujem najnormalniju komunikaciju. Iskreno, ne shvaćam potrebu konferencija svaki ponedjeljak da uvijek jednu te istu temu potencirate. Znači, mi razgovaramo svaka dva tjedna i kolega Komadina i kolega bilo koji drugi u predsjedništvu SDP-a ima mogućnost raspravljati o problemima unutar stranke ili stvarima koje treba SDP napraviti ili koje ćemo raditi narednih godina. Tako da takve najave uobičajenih sjednica ponedjeljkom mi nisu jasne i ne razumijem šta se s time želi postići. Čak me čudi kako vi iz ponedjeljka u ponedjeljak non stop jednu te istu vijest pratite, a to je da želim sjednicu glavnog odbora. Bit će sjednica glavnog odbora, ja stvarno ne razumijem šta je tu problematično. Isto kao što će biti sjednica predsjedništva, kao što razgovaramo o SDP-u, kao što predsjednik stranke sad prolazi cijelu Hrvatsku, znači razgovara se o SDP-u. Samo mi nije jasno zbog čega je to vijest iz ponedjeljka u ponedjeljak. Ne? Jedinu vijest koju čujem iz Primorsko-goranske županije je kad će biti sjednica glavnog odbora. Biće, znači i bila je prije mjesec dana i bit će nova i razgovarat ćemo o svemu. I razgovaramo o svemu i danas ćemo na sjednici predsjedništva otvoriti sve teme, pa valjda je tih 20 ljudi u predsjedništvu SDP-a ili nešto manje, 16 koji sjede tamo, mogu i znaju odgovoriti na probleme u kojima se u ovom trenutku stranka nalazi, a svaki dan radimo da se situacija u Hrvatskoj okrene. Tako da to pitanje je polako, pomalo i čudi, znači iz tjedna u tjedan, uvijek isto pitanje, kad će biti sjednica glavnog odbora. Bila je prije mjesec dana, bit će sada, kada se dogovorimo da bude i kako je statutom propisano. Znači, tu nema nikakve posebne fame, niti teme. To razgovara se, ali da li se i svađa? Šta znači svađa? Da li postoje svađa, već je to? A gledajte, vi me sad pitate da li postoje svađa u familiji, uvijek postoje svađa, ne mislim. Posvadite se i s najbližim ljudima, pa se možete posvaditi i sa svojim kolegama, ali bitno je da su to normalni odnosi, da kada kažete što mislite, kada se dogovorite neke stvari, tako idete dalje. Znači, to je poanta svake zajednice, ne bi izjednačio baš stranku sa familijom, ali svaka organizacija ima određena svoja pravila. Možete reći sve što vam je na srcu, ali kada određene dogovore postignete, da se njih morate držati, jer inače organizacija nema smisla. Tako da uvijek da, ima i određenih diskusija i kontraargumenata i možda nekada i povišenih tonova, ali je bitno da radite u interesu zajednice, a to je ako govorimo o SDP-u ili glavnom odboru SDP-a, ako govorimo o vladi i državi, onda su to građani Republike Hrvatske. A u biti su oni i najvažniji, to je cijela priča. Evo, hvala. Hvala.